ovaj tjedan u Saboru je nešto mirniji, bit će zakon o turizmu, pa smo malo to spominjali i sve one točke koje će biti u Saboru, drugi tjedan je glasovanje, znate da će zakon o izbornim jedinicama ići ponovno na Vladu, pa će biti sljedeći tjedan na glasovanje u Hrvatskom Saboru, tako da sve je stabilno, HDZ je stabilan, miran, nema nikakvih sukoba, nema nikakvih razmimoilaženja, ko što čitamo u medijima posljednjih dana, odnosno danas, tako da sve je u redu, mi se pripremamo za da privedemo ovaj mandat polako kraju, ulazimo u izbornu godinu, stranka se mora konsolidirati, odnosno podignuti na jednu razinu više kad govorimo o funkcioniranju stranke i tu je sve čisto kako treba.